3 km od Metkovića u naselju Vid čeka nas još jedna nezaobilazna destinacija za ljubitelje povijesti. Na nekadašnjem antičkom forumu rimskog grada Narone danas se nalazi Arheološki muzej Narona s eksponatima čak iz 3. stoljeća prije Krista. Prigradsko naselje Vid, tek nekoliko minuta vožnje od Metkovića, u sebi krije Naronu. Jedno od najvažnijih arheoloških nalazišta Lijepe naše. Narona je jedan od važnijih lokaliteta na istočnoj Jadranskoj obali iz antičkog doba. Razlog je tome što je bila vrlo značajan grad već od 4. stoljeća prije Krista, kada se prvi put spominje kao trgovište na rijeci Neretvi. Na nekadašnjem antičkom forumu Narone danas se nalazi Arheološki muzej. Prava poslastica za ljubitelje povijesti i one koji bi ulaskom u ovakvo bogatstvo to mogli i postati. Čemu je sve ovo posebno? Dakle, 95. i 96. godine arheolozi su na čelu sa profesorom Emilijem Marinom istražili jedan mali provincijski hram, ali koji je dao nevjerojatan nalaz skulptura, najbrojniju skupinu carskih kipova ikad igdje pronađenu u Rimskom carstvu. Dobro, osim što je najbrojnija igdje ikad, o kojim se sve kipovima radi? Dakle, kipovi uglavnom predstavljaju članove Julijevsko-Klaudijevske dinastije, prve rimske dinastije koju je utemeljio car August, dok posljednji kip koji jedini sada izložen ima glavu predstavlja cara Vespazijana, utemeljitelja druge rimske dinastije Flavijevaca. Radi se o prikazu 4 cara, po imenice imamo Augusta, Tiberija, Klaudija i Vespazijana i članove njihovih obitelji. Dakle, muzej je prepun arheoloških artefakata vezanih za rimsko razdoblje. Sam muzej je postajao nezaobilazna destinacija svih ljubitelja antike sa jedinstvenom kolekcijom nalaza izrađenih od keramike, stakla, metala, jantara, kamena, dakle svih mogućih materijala koji su se u to vrijeme koristili i sa vrlo, vrlo zanimljivim nalazima. Je li istina da je ovo područje Vida, odnosno Narone, toliko bogato tim pronalascima da ljudi su znali natrag par godina u svojim dvorištima, vinogradima, voćnjacima slično nalaziti onako nakit, novac ili nešto još iz doba Rimljana? Pa je, to je istina jer lokalitet, inače rimski lokaliteti, odnosno antički lokaliteti, vrlo su često kroz povijest služili kao kamenolomi, dakle kao sirovina već obrađenog kamena za nove i recentnije gradnje, a isto tako prilikom poljoprivredne obrade zemljišta nalaze se različiti nalazi koji se onda, naravno neki prijave, neki ne prijave, ali evo ja moram pohvaliti zaista stanovništvo Vida da imamo vrlo, vrlo dobru suradnju sa mještanima koji kad nešto i pronađu da nam to i dojave. No Neretva svojim mnogobrojnim posjetiteljima otkriva i one ruralne ljepote. Dio je to kulturno-turističke rute Neretva – Dolina života. Projekta Herkultur financiranog iz Europskog fonda za regionalni razvoj, koja turizam Dubrovačko-neretvanske županije diže na novu razinu. Ona prikazuje cijelu turističku ponudu Doline Neretve, posebno dakle ruralni dio te ponude. To znači sve ono što je vrijedno vidjeti u Dolini Neretve, kapacitete za smještaj, fotosafari, muzeje koji su jako vrijedni, Naronu kao ostatke rimskog grada i naravno gastronomiju. Ne čudi što ova plodna dolina gostima postaje sve draža destinacija na listi neizostavnih odredišta. A Neretva je nešto posebno zbog toga što je posve drugačija od svih drugih dijelova županije. Dakle, to je delta rijeke, tu su meandri, tu su kanali, trska, ptice, nešto doista posebno i kroz ovu ruralnu ponudu promičemo turističku vrijednost Neretve na jedan poseban način.